17. siječnja 2023. godine. Utvrđuje se da je ova rasprava javna, utvrđuje se da su djelatnici pravosudne policije Aleksandre Kaj, kao članovi forenzičkog tima klinike za psihijatriju Vrapče, Zavoda za forenzičku psihijatriju. Utvrđuje se da su na rasprave njihom... A to bi bilo dobro za obavljanje na kratki razgovor, da vidimo kako je stanje danas. Izvolite, hoćete li to učiniti ovdje u sudnici ili izvan? Pa mi bi rađe Ivan. Dobro, u redu. Evo, izvolite, onda može upratiti kao što je klinika, a samo prethodno na obraćanje. Da ne bi bilo kao što je do to mreće, izvolite. Odgovor zapravo je obrambeni mehanizam kojim se on brani od surove realnosti u kojoj se sada nalazi. Ovakvu reakciju razvio je nakon samog djela kao takozvanu penalnu reakciju, dok je prije djela prema opisima svjedoka, ali i njega samoga, on imao depresivnu simptomatologiju do razine suicidalnosti uz gubitak na težini, probleme sa spavanjem, uznemirenost i strah. Vezano uz ispitanikovo razumijevanje samog postupka, on je vještacima jasno naveo da razumije zašto ga se tereti, to je da optužen za djelo trostrukog ubojstva. On sam je pročitao kazneni zakon i zakon o kaznenom postupku, te vještacima opisuje koje su mogućnosti okrivljenika u postupku. On se ne slaže s načinom kako ga je prvi odvjetnik branio i ima ideje kako bi obrana trebala izgledati. On jasno razumije koje su pravne posljedice samog postupka. Sve nam ovo govori da je ispitanik raspravno sposobno. Prvenstveno njegove histrionične i narcistične crte, pa je moguće očekivati da će on i u budućnosti braniti se na neuobičajen ili upadan, dramatičan način, na važno usmjeren način. No, je navedeno ispitanikovo govorenje na talijanskom jeziku za vrijeme rasprave također se može shvatiti u sklopu poremećaja ličnosti, tj. Histrioničkih elemenata, gdje je na ovaj način napravio nešto što ga se stavilo u središte pažnje, gdje se na raspravi zapravo poigrao i što je u skladu s njegovim cjelokupnim ponašanjem vidljivi i za vrijeme ovog vještačenja, gdje je od raspolaganja okrivljenima ili pitanja. A se pita, ima se samo na ovom vještačenju? Samo na ovom, samo na ovom. Dobro, imam pitanje. Tu vi znate da sam ja navodno pričao talijanski, to ste naveli, što smo čuli da ste u svom vještačenju navali. Dakle, u vještacima je